Na 31. maj 2024. godine, dan bijeli traka u Prijedoru. Slika je, samo slika. Samo slika. Ne. A ovdje smo sada, koja je ovo grupa iz Hrvatske? Iz Hrvatske, Vijeće bošnjačko-nacionalne manjine grada Petrinje i predsjednik, podpredsjednik županijskog vijeća Sisačko-moslavačke županije također, tajnica vijeća Bošnjaka grada Petrinje, član vijeća Bošnjaka grada Petrinje. Aha. Kao i svake godine dolazimo sad pa da odam počet. E, svaka čast, hvala puno, živi zdrav bio. Naša si, jel? Jesam. Jesam. Pomoć moje prijateljice, tako sam tražila. Ona nosila i ja ugledam. Nija. Baš mi je drago. Hvala. Baš vašo sam. Naš sagovornik je Fikret Bačić, dobro poznat čovjek široj javnosti, ne samo Prijedora, nego i Bosne i Hercegovine. Gospodine Bačiću, evo, šta danas reći kada nam se nekako čini da je gotovo zaustavljen taj proces izgradnje spomenika za ubijenu djecu Prijedora, za njih 102. Da li u stvari dijelite to mišljenje ili ipak ima nekih pomaka? Pa, mi smo bili došli prije dvije godine, znači, do tog stadiona da krenemo u izgradnju sa tog spomenika za 102 ubijene djece grada Prijedora. Međutim, vanrednim izborima za gradonačelnika grada Prijedora je došlo do zastoja. Zapravo gospodin Javo je zablokirao te razgovore, te pregovore, tako da, evo, ja sam 10. maja peti put se obratio za prijem od gradonačelnika za razgovor izgradnje spomenika, međutim nije našao za svoju da primi i da primi nas roditelje koji smo inicijator izgradnje tog spomenika. Iako imamo podršku i međunarodnih institucija, ambasada stranih država, gradonačelnik nije želio da primi ni europske parlamentarce koji su dogovorili putem maila sastanak i prijem nas predstavnika inicijative za izgradnju spomenika europskih parlamentaraca. Vratio nas je sa ulaza u zgradu gradskih vlasti. Mene zabrinjava to što gospodin gradonačelnik Javor je dijete rata, znači nije opterećen ratnim dešavanjima, da se tako ponaša i da tako ne želi razgovarati s nama. Jer je došlo do njega, znači jedini kočničar ili jedini stoper u izgradnji ovog spomenika je sad za sad je gospodin gradonačelnik Javor. On je stopirao, znači jer smo sve pregovore obavili, izvadio sam čak posjedovni list i skicu ove parcele ovdje na kojoj bi trebalo se graditi. Taj spomenik predao sam gore, međutim gospodin Javor nas nije primio, ne želi primiti. A obavili smo pregovore, znači sa svim, sve što su tražili od nas, završili smo, čak smo obavili razgovore sa predsjedavajućim klubova odbornika, gdje nijedan predsjedavajući nije rekao da je trebao takav spomenik ili da je protiv takvog spomenika. Zadnja instanca je bila da obavimo razgovor sa predsjedavajućim političkih partija u gradu Prijedoru, znači ne one koje participiraju vlast, nego svim koje postoje u Prijedoru i to smo obavili, niti jedan predsjedavajući političke partije nije rekao da ne treba spomenik i da ga ne treba izgraditi. Čak i na jednom i na drugom razgovoru su pitali zašto taj spomenik nije do sada izgrađen i zašto nije u parku ispred zgrade lokalne uprave, odnosno grada Prijedora. Nisu imali na to odgovor, nismo dobili ni od gradonačelnika gospodina Javora. Taj odgovor i mi ćemo dobiti, znači, jer ne želi da nas primi. Evo, u srijedu je trebao da se održi sastanak po pitanju spomenika gdje bi bili prisutni ambasador OSCE-a, šef kancelarije OSCE-a u Banja Luci, ministar za rasna i bijela lica Bosne i Hercegovine, kao i drugi zvaničnici, potpredsjednik Republike Srpske i dosta drugih zvaničnika. Međutim, zbog ove situacije koja je proizišla, sastanak da termin je pomjeren za neki naredni period. Gospodine Bačić, hvala vam lijepo. Džananović Malida, 17 godina. Džanović Fehim, 17 godina. Ejupović Ed, 17 godina.
Forić, Kejić Fikret, 17 godina. Hodić Alija, 17 godina. Hopovac Arif, 5 godina. Hopovac Ibrahim, 7 godina. Horozović Nermin, 11 godina. Horozović Nermina, 15 godina. Hrnić Zlata, 15 godina. Sada će vam se ispred inicijative, jer me se tiče, obratiti Melani Isović. Dobar dan, ja sam Melani Isović i obraćam vam se u ime inicijative, jer me se tiče, koja je organizator Dana bijelih traka u Prijedoru. Dan bijelih traka je nastao kao protest zbog policijske zabrane da se u ovom trgu komemorira smrt 266 prijedorskih žena i djevojčica. Tog dana, 2012. godine, aktivista za ljudska prava, Emir Hodžić, stao je ovdje sam, sa bijelom trakom na ruci. Iduće godine, na obilježavanju Dana bijelih traka, ovaj trg je bio prepun ljudi sa bijelim trakama na rukama. I danas smo tu da se podsjetimo da 31. maja 1992. godine, kada je križni štab opštine Prijedor primorao nesrpsko stanovništvo da svoje kuće i stanove označe bijelim zastavom. A ukoliko se kreću gradom, da moraju nositi bijelu traku oko ruke. Označavanje ljudi je bilo efikasno. Do kraja rata skoro je celokupno nesrpsko stanovništvo Prijedora protjerano, a 3176 civila je ubijeno ili nestalo. Sve relevantne činjenice o bijelim trakama utvrđene su na sudskim procesima za ratne zločine, od prve presude u Hagu protiv Duška Tadića pa do završenih presuda Radovanu Karadžiću i Ratku Mladiću. Juče je kroz ovu ulicu bio organizovan defile u povodu takozvanog Dana odbrane grada. Pominjanje su srpske žrtve, polagalo se cvijeće, neki Srbi su držali govore, a da se niko nije pomenuo dječake Admira Zulića i Almira Marošlića i desetine drugih nedužnih Prijedorčana, civila ubijenih u odmazni tog 30. maja 1992. godine. U isto vrijeme u hotelu Prijedor organizovana je takozvana međunarodna konferencija logorima. U danima kada se sjećamo ubijene djece, tamo u hoteli su neki Bošnjaci mahom političari sa strane, pojačani strancima, svojim govorima pokušavali pažnju javnosti odvući gdje njima odgovara. Svako juče u Prijedoru za sebe gradio svoj narativ bez namjere da se ikad sretnu i započinju dijalog o 90-ima, o nesreću koju nam je rat donio. Tri decenije kasnije različite interpretacije i istorije koristuju se za podjelu među ljudima. Današnji političari, nacionalni i vjerski pravnici jednako su posvećeni razdvajanju naroda kao i oni koji su to učinili i u ratu. Obilježavanjem Dana bijelih traka želimo da pokažemo da može drugačije, da zajedno možemo da se sjećamo svih nedužnih žrtava i da prihvatimo da su sve žrtve rata naše zajedničke bez obzira iz kojeg identiteta potiču. U Prijedoru smo izdvojili 102 djece zato što je njihova smrt bila nevidljiva u ovom gradu. U Sarajevu bi se Dan bijelih traka trebalo pominuti nevidljive žrtve u tom gradu. Svi oni nedužni ljudi, pobijeni na Kazanima, na primjer, u Bugojnu, gdje su svake godine okupili veliki broj građana da obilježe Dane bijelih traka. Trebali bi se sjetiti i ubijenih Hrvata, za čijim tijelima se još uvijek traga, i tako redom, gdje god da se obilježava taj dan. To je suština bijelih traka, da se sjećamo žrtava koje vlast u toj lokalnoj zajednici ne želi pamtiti. Da se borimo jednako i za spomenike nevidljivim žrtvama u Sarajevu i Bugojnu, Bosanskom Petrovcu, Banja Luci, da u svakom gradovima gdje postoje nevidljive žrtve, kao što su uporno tražimo, da prijedorske vlasti dozvole izgradnju spomenika za 102 djece ubijene u Prijedoru. Kao što danas svjedočite, žrtvama možemo se sjećati bez ispravnih govora političara, bez istaknutih nacionalnih, vjerskih ili političkih simbola. Imena ubijene djece ispisane su na bijelim trakama na mostu odakle smo krenuli. Njihova imena pronijeli smo na bijelim trakama, na bijelim ružama,
koje su predane, poredane u simbolički krug na ovom trgu. Sa razglasa slušamo njihova imena, vraćamo ih barem na trenutak, identitet i prisutnost u njihovom gradu. Pozivali smo sa ovog mjesta gradonačelnika Prijedora na ljudskost. Posjećali na nepravdu koju čini roditeljima ubijene djece, ali se on kukavički ponio i odbio bilo kakav razgovor na temu spomenika. Mi smo od početka stali uz inicijativu roditelja ubijene djece, izgradnju spomenika. Postavili smo naš primarni cilj sve dok se ne ostvari. Nećemo se umoriti u našoj borbi i opravdanom zahtjevu da ubijena djeca u njihovom gradu dobiju trajno obilježje. Znamo svi, i oni su koji su na funkcijama, i mi koji stojimo ovdje, da će se taj trenutak desiti, da će spomenik biti jednom podignut. Velika je stvar i možemo smatrati uspjehom Dana bijelih traka da do danas niti jedan Prijedorčanin nije javno usprotivio podizanju takvog spomenika. Pozivamo sa ovog mjesta gradonačelnika Prijedora i predsjednika Skupštine grada da dok su još u prilici imaju mandate stave u proceduru i odobre izgradnju spomenika za 102 ubijene djece. Prijedor sa tim spomenikom ne bi bio isti, bio bi bolji i nosio bi mnogo manje tereta. Mnogo manje tereta ratnih zločina, etničke diskriminacije koja je vidljiva na svim dijelom njihovih stanovnika. Mi iz inicijative Jer me se tiče osuđujemo svaki pokušaj da se zloupotrebe bijele trake, a bilo je takvih pokušaja i nasrtanja na raznim mjestima. Ograđujemo se od svih okupljanja iza koje stoje desničarske grupe, političke stranke ili političari. Pozivamo sve one koji se žele pridružiti obilježavanju dana bijelih traka da prisustvujete. Da ne prisustvujete okupljanjima na kojima se ističu nacionalni, vjerski ili politički simboli, na kojima se šalju poruke mržnje. Mi smo Dan bijelih traka upravo i učinili jednom od najpoznatijih komemoracija u zemljama nastalom raspadom bivše Jugoslavije, jer nismo dopustili nacionalistima, političarima i ekstremistima da ih preuzmu. Na kraju ne možemo, a da se sa ovog mjesta ne dignemo glas protiv stravičnih zločina izraelskih snaga nad palestinskom djecom u Gazi. Nepojmljivo je da nakon svih lekcija koje smo trebali i morali naučiti, nakon Drugog svjetskog rata, nakon Holokausta, Jasenovca, nakon 90-ih, nakon djece ubijene i ovdje u Prijedoru, danas bespomoćno gledamo kako vojna mašinerija jedne od najmoćnijih vojskih na svijetu svakodnevno ubija i sakati palestinsku djecu. Znamo da naš glas možda neće zaustaviti, ali neka se zna da se glas suočišćana sa žrtvama i osude zločinaca digao danas iz Prijedora. U ime inicijative Jer me se tiče, zahvaljujemo se svima onima koji su danas došli da sa nama obilježe Dan bijelih traka. Naročito se zahvaljujemo onima koji su došli iz udaljenih mjesta. Vi koji ste ponijeli cvijeće sa sobom možete ga položiti u parku u Starom gradu, na mjestu na kojem smo započeli obilježavanje. Oni koji nisu, tamo mogu u parku pogledati umjetničku instalaciju od Anite Karabašić, posvećenu ubijenoj prijedorskoj djeci, na mjestu gdje će jednog dana biti podignut spomenik. Okay. Nedavno sam napisala diplomski rad o važnosti komemorativnih rituala i spomenika. Studija slučaja Prijedor. Istraživala sam kako spomenik može sistematski zabranju, spomenik sistematski zabranjuju i otvoreno i suptilno, pod krinkom lažnog napretka. O tome kako posjeta spomeniku može biti lični čin ili zadjetni ritual.
istovremeno iscjeljujuć i bulan. On pruža opipljivo vrijeme i prostor za izražavanje i procesuiranje tuge, pomažući pojedincima da krenu dalje. Pojedin svoj boli oni koji još uvijek traži svoje voljene, koji možda znaju posljednju poznatu lokaciju, ali nemaju tijelo, grob ili odgovarajući pogrebni ritual koji bi im pružio zatvaranje gubitka. Cilj mi je bio stvoriti koncept spomenika koji, pored svog uzašnog razloga postojanja, također utjeljuje otpornost i duh napretka, svojstven ljudima ovog kraja. Odobrala sam voćke kao motiv, ne čak ni metaforu, već kao jasan simbol njihove duboke povezanosti sa domovinom. Ova ideja je proizašla iz osjeća koje sam često susretala u različitim kontekstima, svodeći se na ko će brinuti u mojim stablima, ko će brinuti u žetvi. A dijaspora iz ove danas relativno prazne zemlje, koja se pita da li su njihova stabla već dala plod, u prvi ljudi odveni u logore, ne znajući gdje će završiti. A koliko god ovaj rad bio omaž drveću, šumama i vrtovima, simbolizirajući duboku ljubav prema domovini, on također nosi skrivenu drugu dimenziju. Keramički komadi na zemlji, koji izgledaju kao nasumično raspoređeni plodovi domaćeg voća u prirodnoj veličini, simboliziraju odsutnost onih koji bi ih brali. U stvarnost tačnije stoji dva komada, a svaki predstavlja jedno dijete ubijeno u Prijedoru od 1992. do 1993. godine. Za neupućene, ovi komadi kriju važnu informaciju o toj djeci, pretvarajući spomenik u fizičku statistiku. Hvala.